Okićene zaprege, njegovani konji, narodne nošnje i lijepo obučeni jahači nešto najviše od slavonske tradicije što se danas moglo vidjeti u Širokom polju. Poklopili se prvi dan jeseni i širokopoljske zlatne jeseni. Prava je to fešta od konja kojih je ponovno sve više na ravnim slavonskim poljima. Ja ne znam, nešto se budi, nešto tako, pa nije ni čudo, konj je lijepa životinja, velika je, miroljubiva ako je čovjek prema njoj miroljubiv i vjerojatno je zato to. I vole se djeca obući u našu staru nošnju, vidite, ta tamburica i sve skupa to ide. U Širokom polju je oduvijek bila ljubav prema konjima, posebno prema lipicancima. Još davne 37. godine je bila osnovana konjogojska udruga u Širokom polju. Tad su naši djedovi na neki način se udruživali da bi došli do rasnijih i boljih, kvalitetnijih konja koji su bili potrebni za rad. Mi danas evo iz ljubavi i nastavljamo tu tradiciju, isto tako volimo konje. Prije nekoliko godina je baš, ajmo reći, naglo porastao broj konja i stvorili su se uvjeti za osnivanje udruga. I tako da smo evo nakon 75 godina, danas ove godine je obljetnica u stvari 75. od osnivanja te stare udruge konjogojske u Širokom polju. Stiglo je na obljetnicu čak 50 jahača i 30-ak zaprežnih kola punih mladih djevojaka, momaka i snaša iz gotovo svakoga kutka Slavonije, Baranje i Srijema. Došli smo iz Čepina, konji su naravno lipicanci i vozit se lijepo i uživati, družit se tu. Krasno ste se opremili. Hvala. Potrudili smo se, cure se od jutra, spremaju oblače, mi smo isto konje kupali, sređivali sebe, kola i tako. Volite to? Naravno. Kako se vozite evo u ovakvim zapregama, jel drma jako? Pa drma, ali zanimljivo, ipak je to jedan poseban doživljaj. To ne može ništa zamijeniti, nekakva sad udoban auto i to je jednostavno taj doživljaj, naša tradicija i mi to volimo i eto, uživamo u tome i naravno ako bude nešto opet ćemo sudjelovati. Koje dečke bolje gledate, one za BMW-om ili ove sa konjima? Ovi imaju ono nešto. Mislim, BMW je super, ali oni imaju tu neku snagu, imaju konje, doslovno imaju konje. Kaže da ste vi šokica od glave do pete. Jesam, hvala Bogu. Dičim se s tim. I evo, drago mi je da prenosim to na moju obitelj, tu mi je ćerka Snaja, unučad. Jako se volimo i želimo dalje nastaviti suradnju sa Čarugom našim. S njim smo uvijek gdje god treba, provozamo se. Evo, sastali smo se iz 3-4 sela u ovim kolima i mislim da smo, kako Sajo naš pjeva, družina veselo. Krasno je to. Jeste krasno. Prekrasno je ovo vidjeti i svatovske zapreke i ljude koji uz entuzijazam su napravili i organizirali ovdje i svoj hipodrom u Širokom polju uz dakako pomoći grada Đakova i gradonačelnika gospodina Vinkovića i to ne samo u Širokom polju. I evo danas uživamo i uživat ćemo i u druženju, ali evo i u svoj onoj ljepoti svatovskih zaprega, konja i umijeća jahača ovdje u Širokom polju. Gotovo svako selo ima po jednu manifestaciju, kao što je ova u Širokom polju, koja je namijenjena očuvanju tradicije, posebno ovih naših konja lipicanaca, a veliki doprinos očuvanju i vraćanju pravne osobnosti dali su i uzgajivači konja ovdje iz Širokog polja, koji su bili svaki put na prosvjedu u Đakovu, ja im se tom prilikom i zahvaljujem. Mimohod konjanika i zaprega ulicama Širokog polja središnji je i najvažniji događaj ove manifestacije. Nakon toga bira se najljepša zaprega i konjanik, a potom slijede i konjogojska natjecanja u disciplinama vožnje dvoprega kroz čunjeve i tekličko jahanje. Zabava potraje do duboko u noć.